Dobrodošli, lijepi moji. Junak što pred vama stoji, kapetan je lađe ove i na more sve vas zove. Evo da se i ja čujem, pozdravu se pridružujem i predviđam, cool će biti, baš ćemo se zabaviti. Zadatak je da se proba kroz godišnja proći doba, oživjeti čuda svijeta od jeseni sve do ljeta. Svi na brod, već griješim cimu, kliznut ćemo hop na plimu i zaplovit brzo lako kroz pjesmu i stih da kako, već smo evo na pučini. Oj mornaru, brže zini, vidi li se kakva luka? Kapetane, prava muka, ne vidi se ništa živo, samo neko tijesto sivo, a valja se neće stati, ajme brod će progutati. To je magla, šuplja glavo, ona skriva more plavo, tisućama mekih ruku, pipka nebo, obzor luku. Aha, svaćam kapetane, u jesenske plovi dane, u svitanja ne baš vedra, ova lađa smjelog jedra, jel nas kompas dobro služi? Bog me dok se sa mnom druži, poštovat će moju volju i po slanom morskom polju brod voditi ko po špagu. Nadajmo se, jer po vragu brod u maglu može ući, na oštru se hrid navući i puknuti poput kante, pomozi nam sveti Ante. Hrabar si ko zec u polju, ne prizivaj zlo, nevolju, naš brod uvijek sreća prati, maglu ćemo savladati.